Policijska uprava Ličko-Senjska provela je još jednu akciju vikend. U periodu od 24. do 27. siječnja utvrđeno je ukupno 47 prekršaja prekoračenja dopuštene brzine kretanja i 4 prekršaja upravljanja pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija alkohola prilikom kontrole vozača izmjerena je u subotu u Udbini kod 39-godišnjeg hrvatskog državljanina i to 2,24 grama po kilogramu. Dvije prometne nesreće su s ozlijeđenim osobama, a dogodile su se na području Gospića. U njima je jedna osoba teško ozlijeđena i 4 su lakše ozlijeđene. Jučer u 22 sata i 30 minuta u mjestu Vranovina na nerazvrstanoj cesti dogodila se prometna nesreća kada je 35-godišnjakinja s područja grada Gospića upravljala osobnim automobilom gospićke registracijske oznake iz smjera Pazarišta u smjeru Klanca, te uslijed neprilagođene brzine izgubila nadzor nad automobilom i sletjela u lijevo u kanal oborinskih voda. Teško je ozlijeđen 41-godišnji putnik, dok su vozačica i 33-godišnji putnik lakše ozlijeđeni. Protiv vozačice će nadležnom državnom odvjetništvu biti podnesena kaznena prijava zbog izazivanja prometne nesreće. U ordinarijatu Gospićko-senjske biskupije pod predsjedanjem biskupa monsinjora Zdenka Križića održana je sjednica zbora savjetnika ove biskupije. Pri tome su članovi zbora savjetnika s biskupom Križićem razmijenili mišljenja i ideje o aktualnim temama biskupije kao i konkretnim planovima koje treba ostvariti. Na proljeće će se u Gospiću početi realizirati 2 građevinska zahvata. S najvećim će se započeti čim to dopuste vremenske prilike, a to je samostan časnih sestara iz reda Karmeličanki koji će se graditi u naselju Žabica pored Gospića. Samostan kao uzornih sestara Karmeličanki. Projekt je završen, dozvole su dobivene, a sada s pouzdanjem u Boga u ono najteže. To je za biskupiju vrlo zahtjevan projekt, ali nam je s duhovne strane iznimno potreban. Uvjeren sam da će prisutnost jedne ovakve molitvene zajednice donijeti narodu naše biskupije dosta Božje blagoslova. Kao biskupija prihvatili smo ovaj projekt svjesni financijske zahtjevnosti, ali i svjesni njegove duhovne važnosti. Lagao bih kad bi rekao kako me nije strah tog projekta, zasigurno i zbog nekog mog nedovoljnog pouzdanja u Boga. Ali me ohrabruje to da su svi svećenici biskupije bili za taj projekt, a čuo sam jako, jako mnogo vjernika koji mu se iskreno raduju. Uz zgradu biskupije uskoro će se graditi dom za umirovljene svećenike Gospićko-senjske biskupije. Tu je još jedan zahtjevan projekt svećenički dom. Nemamo kamo sa svećenicima koji su bolesni, koji su istrošeni, pa dođu u mirovinu, onda ne znamo gdje ih staviti. Prosimo kod drugih biskupija, ali bi svi svećenici naši radije ostali među svojim narodom u svojoj biskupiji. Jedan nam je u Rijeci, bila su dva, jedan je prošle godine umro, jedan je ovdje u Gospiću kod monsinjora Marinka, jedan u župnoj kući u Cetingradu. Još ih je nekoliko podmakle dobi i dobro načeta zdravlja, pa neće moći još dugo biti aktivni. Zato nam je ovaj dom neophodno potreban. Projekt za dom je gotov, dobivene su sve dozvole, pa ćemo opet s Božjom pomoći vidjeti korak po korak. Kao treći projekt izdvaja se izgradnja kapelice u Srbu jer tamošnji vjernici i svećenik trenutno nemaju gdje obavljati službu Božju. Nakon spaljivanja i rušenja katoličke crkve u tom mjestu 1945. godine, ovo će biti prva takva građevina u župi Srb. To je jedna manja crkva u Srbu. Teren u Srbu smo kupili od države još prije godinu i pol dana. Za jednu manju crkvu, jer vjernici tamo nemaju nikakav sakralni prostor za slavljenje svete mise, za susrete kod krštenja, prve pričasti, krizme i drugih sadržaja. Koriste dvoranu od pošte, ali nekad ni to nije moguće. Projekt je gotov, ali dozvole još nisu došle. Nadamo se da se neće to rastegnuti u nedogled. Budući da će Gospićko-senjska biskupija ovog ljeta dobiti 3 nova mladomisnika, promišljalo se i o personalnim promjenama svećenika kao i drugim aktualnostima i događajima vezanim uz Gospićko-senjsku biskupiju. Karlovačka povijesna renesansna jezgra u katastrofalnom je stanju
zbog odnosa onih koji bi trebali voditi brigu o gradu, posebno o njegovoj baštini. I dok se obnavljaju pojedine zgrade u kojima su gradske i druge institucije, dijelovi koji datiraju s nastankom Karlovca, za one koji su dijelom ili potpuno u vlasništvu građana, uglavnom nema novca ili se daje na kapaljku. Tako je i s posljednjom gradskom odlukom da se u te svrhe za sve koji žive u staroj karlovačkoj povijesnoj jezgri i imaju derutne zgrade izdvoji 650 tisuća kuna spomeničke rente, premalo da bi se u tom dijelu grada učinilo išta ozbiljnije. Od nekuda treba početi, misli gradsko čelništvo, pa onda i takva svota s kojom bi trebalo, zamislite, sanirati statiku, te na desetke fasada i krovišta pojedinih stoljetnih zgrada, koje su inače pod strogom zaštitom konzervatora, a to onda znači i skupu obnovu. Nakon, mislim da je 2016. bio zadnji put javni poziv za obnovu pročelja, odnosno krovišta, mi smo na neki način ove godine odlučili tu spomeničku rentu, koji je prihod opet od naših sugrađana koji posluju u zaštićenom području, odlučili namijeniti, odnosno opet vratiti našim građanima kako bi oni zajedno sa ovim novcima uz svoje sudjelovanje krenuli u obnovu pročelja, krovišta, odnosno statičke sanacije. Kolika je nebriga grada Karlovca o njegovoj imovini koja spada i u hrvatsku kulturnu povijesnu baštinu, može se vidjeti na zgradama iz čijih krovova i zidova raste drača i šikara. Ovo je zgrada takozvane oružane na kojoj rastu i drva za loženje. Nogostup, niti 200 metara od gradske vijećnice i ureda gradonačelnika, ograđen je daskama, valjda kako Karlovčani i njihovi gosti ne bi vidjeli kako zarasta u šumarak. Na opasnost od ruševnih krovišta upozoravaju ovakve teško zamjetljive obavijesti, pa je hitna sanacija toga dijela grada više nego potrebna. Mogu samo ovdje reći da je ovo na neki način još jedan mali korak, govorim u ime gradske uprave, ali jedan mali korak svih nas koji radimo na ovom polju obnove naše zvijezde, da potaknemo i naše sugrađane da se i oni uključe. Nekako je dojam da sve ovo što se i sad radi su ipak projekti koji su vezani uz institucije, odnosno uz javne ustanove. Čini nam se da postoji mogućnost i prostor da i privatne osobe, naši sugrađani, isto tako se uključe u sve ove naše aktivnosti. Ono što isto valja istaknuti, evo, odjel, odnosno odsjek za kulturu i kulturnu baštinu, gospodin Pleskina, Kristina Benko, je već dugi niz godina u tome. Lagano se u stvari realizira onaj naš projekt obnove zvijezde. Povijesna renesansna zvijezda, njezini najstariji dijelovi, nažalost ovakvom brzinom obnove koju spominje gradonačelnik Mandić, dovedena je u stanje gdje pojedine stoljetne zgrade jednostavno nestaju, ruše se same od sebe, ako to već zbog sigurnosti nisu učinili njihovi vlasnici. I dok ovakve gradove i njihove znamenitosti obnavljaju sredstvima EU fondova, u Karlovcu takvi cjeloviti projekti prema Europskoj uniji ne postoje. Ne mogu li karlovački čelnici potražiti savjete kako se to radi, na primjer, u Šibeniku, koji je za te svrhe dobio desetke milijuna eura i zapuštenu baštinu učinio europskom turističkom atrakcijom? Karlovac bi trebao dobiti najsuvremeniji regionalni centar kompetentnosti u nekadašnjoj devastiranoj austro-ugarskoj zgradi, takozvanoj oružani. Osim što će u tom prostoru mladi stručnjaci stjecati nova znanja u sklopu svojeg obrazovanja iz povijesne karlovačke zvijezde, tako bi nakon desetljeća bilo uklonjeno još jedno ruglo, zapuštena baština
koja će biti i obnovljena i privedena konkretnoj svrsi. Kroz kojih tjedan, dva ići ćemo u javnu nabavu za izbor konzultanta provoditelja javne nabave. Odmah nakon tog natječaja slijedi nam javna nabava za građevinske radove. Vrijednost tih radova prema projektantskom troškovniku je 38 milijuna kuna i to je jedan sveobuhvatan veliki proces javne nabave koji treba sprovesti prema svim propisima. Iz tog razloga zapravo želimo kvalitetno pripremiti. Kvalitetna priprema dokumentacije potrebna je kako ne bi trebali ispravci koji bi usporavali postupak. Ako ne bude nekakvih nepredviđenih proceduralnih propusta, da od prve prođemo u toj javnoj nabavi i prema tome bi to trebalo ići negdje u proljeće. Ne mogu točno reći koji je to datum jer ovisi o cijelom procesu javne nabave. Dva ugovora o izgradnji i uređenju Karlovačkog regionalnog centra kompetentnosti potpisani su u Ministarstvu regionalnog razvoja i europskih fondova potkraj prošle godine. Ukupna vrijednost tih ugovora, čiji je nosilac Karlovačka tehnička škola, je 45 milijuna kuna. Taj regionalni centar u sklopu ove škole obuhvaća podsektore elektrotehnike, strojarstva i računarstva. Centri kompetentnosti su mjesta izvrsnosti istovremenog strukovnog obrazovanja i osposobljavanja za tržište rada. Sredstva su dodijeljena temeljem poziva na natječaj pod nazivom Uspostava infrastrukture regionalnih centara kompetentnosti u strukovnom obrazovanju kao podrška procesu reforme strukovnog obrazovanja i osposobljavanja. Ugovore o suradnji na provođenju projekata tog centra potpisalo je 88 karlovačkih tvrtki i institucija. Tu će se provoditi, osim redovitih programa i vannastavne, vanškolske aktivnosti po cijeloj obrazovnoj vertikali obrazovanja od vrtićkog uzrasta do veleučilišta na najsuvremenijim alatima, uređajima, strojevima, robotima i sl. Još je jedna dobit uređenja stare oružane, dolazak u povijesno, danas zapravo pusto, najuže središte Karlovca, velikog broja mladih i njegovo oživljavanje. Karlovačka županija dodijelila je ukupno 70 stipendija, 35 učeničkih i isto toliko studentskih. Za te svrhe iz županijskog je proračuna izdvojeno 385 tisuća kuna, a stipendije iznose 400 kuna mjesečno za učenike i 700 za studente. Grad Karlovac je iz proračuna za stipendije izdvojio ukupno 300 tisuća. Dobivaju ih 23 učenika po 400 i 25 studenata 700 kuna na mjesec. Prilikom dodjele stipendija istaknuto je kako se i na taj način želi pomoći obrazovanju, posebno za deficitarna zanimanja. S dodijeljenim stipendijama posebno su zadovoljni u karlovačkoj obitelji Tonković. Mislim da je ovo jako dobar poticaj za učenike koji su dobili, koji su najpotrebniji i koji su po izvrsnosti dobili. A toliko koliko je bilo novaca, vjerojatno ima još učenika koji bi možda na neki način trebali dobiti, ali raspodijelilo se vjerojatno po najvišim kriterijima kojima je bilo najpotrebnije. Ja barem tako mislim i da je to jako veliki i novac kad gledamo u globalu, koliko je županija mogla izdvojiti, da je mogla više, vjerojatno bi i više. I mislim da je veliki poticaj za same učenike i veliki ponos za njihovo znanje. Mislim da je to sasvim ono maksimalno što su mogli od sebe dati i učenici i županija. Izražava se i zadovoljstvo kriterijima za dodjelu stipendija koji su omogućili da novac primaju oni koji su udovoljili tim kriterijima. Mislim da su kriteriji ok, recimo šta ja znam, za izvrsnost, za imovinsko stanje, mislim da su u redu, ne znam, po mojem su u redu, ne zato što je mala dobila, nego mislim da je sasvim u redu ono što su tražili, mislim da je to.
Onima koji studiraju izvan mjesta stanovanja, ove će stipendije biti posebno značajna stavka u njihovom osobnom budžetu. Studiram izvan svog mjesta i u svakom slučaju pomoći će mi za općenito troškove, da se nešto priuštim kao student i za neke dodatne tečajeve, tipa jezika i slično što nam svima treba. Stipendije su isto tako poticaj mladima da steknu znanja temeljem koji će lakše naći posao, ali i omogućiti ostanak u zemlji. Stipendije puno znače i vjerujem da su mladi nam puno odlaze, da je to jedan od razloga zašto ih sve više općina dodjeljuje. A za posao ja znam da ću dati sve od sebe i vjerujem da svatko tko se trudi da će na kraju uspjeti. Karlovačka je županija u obliku stipendija dodijelila i jednokratne novčane pomoći u iznosu od 1500 kuna.